Proučavanje povijesne uloge vina na prostorima Slavonije, Srijema i Baranje bila je glavna tema znanstvenog skupa održanog u Slavonskom Brodu i Erdutu 2017. godine. Uredništvo predvođeno Milanom Vrbanusom s tog skupa prikupilo je 26 znanstvenih radova te ih objedinilo u zbornik Vino i vinogradarstvo u povijesti Slavonije, Srijema i Baranje, a koje je danas predstavljeno u Slavonskom Brodu. Vinogradarstvo je obrađeno kroz cijelu povijest, znači od antičkog pokretanja vinogradarstva uzgoja vina u doba Rimskog carstva, pa onda sve do današnjih dana. Obrađene su i recimo problematika bolesti filoksere koja je krajem 19. stoljeća uništila i u Slavoniji velik dio vinograda, ostavila velike štete. Obrađene su i teme berbe, proizvodnje i uzgoja vinove loze, te kako se sve to kroz povijest mijenjalo. Vinogradarstvo i vinarstvo na našim područjima zbog izrazito povoljnog klimatskog i geografskog položaja imalo je značajan utjecaj i na svakodnevni život. Obrađene su distribucija vina, kao i recimo jedan kolega je obradio kako su u komunističkom razdoblju rješavali problem prekomjerne konzumacije, odnosno probleme koje su nastajali zbog alkoholizma kod stanovništva. Tako da su stvarno obrađene svi aspekti te gospodarske djelatnosti kroz povijest. Povijest vina obrađena je iz kuta svih humanističkih znanosti, povijesti umjetnosti, arheologije, etnologije, pa sve do književnosti. Recenziju je radila profesorica Kristina Milković, zaposlena na Fakultetu hrvatskih studija u Zagrebu. U samom zborniku ima nekoliko priloga koje zapravo tematiziraju vino i vinovu lozu u književnosti. Vidi se da se može pratiti ti motivi, sve znači od prosvjetiteljstva sve do zapravo, dakle od 18. stoljeća sve do suvremenosti i na neki način tu je vidljivo dakle kako se zapravo odnosi prema kulturi vinove loze, dakle u jednom također dugom vremenskom trajanju. Ujedno su vidljivi, da tako kažem, i mentaliteti stanovništva. Na zborniku je radio veliki broj mahom povjesničara. Svatko je povijest vina odradio sa svog stajališta, ali i povijesnog razdoblja. Podršku je dao i Hrvatski institut za povijest, podružnica Slavonski Brod. Doktor znanosti Stanko Andrić obradio je temu srijemskog vina i to u vrijeme srednjeg vijeka. Iz raznih dokumenata od 13. do 16. stoljeća sam zapravo načeo tu veliku temu. Htio sam pokazati kako je u mjeri u kojoj se može, kako je izgledala proizvodnja, trgovina, u kojim se sve prilikama i okolnostima to iznimno cijenjeno vino konzumiralo i općenito nekakav kulturni odjek, razna spominjanja toga vina u različitim književnim i drugim dokumentima. Povjesničari su prepoznali i značaj vinorodnih područja Brodsko-posavske županije. Naslovnica samog zbornika je slika iz koje nam je ustupio Muzej Brodskog Posavlja, koji se nalazi u njihovom fundusu, gdje se je prikazana berba grožđa u Brodskom Brodskom Brdu. Nažalost, nisu svi radovi skupljeni, ali to je nažalost sudbina svakog zbornika, da se ipak svi izlagači ne odazovu, ne pošalju na kraju radove, što je isto šteta jer bi još bio bogatiji zbornik. U gradskoj knjižnici predstavljen je i časopis Skrinija Slavonika, godišnjak podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje i to jubilarni 20. broj.